Ljetnih mjeseci treba pripaziti na gomilanje hrane u hladnjacima, pogotovo starijima koji se na vrućini već muče kako bi održali temperaturu. Preporuča se kupovati manje količine svježe hrane, a u kupovinu lako pokvarljivih namirnica treba ići u rano jutarnjim ili kasno večernjim satima. Bez obzira što idu u kupovinu sa automobilom, jer vi znate da i to traje put od trgovine do kuće, mogu evo dati nekakav savjet, ako baš i taj put traje malo duže, neka se koriste pingvinima, takozvanim pingvinima, odnosno prijenosnim hladnjacima. Jer kritične namirnice su nam naravno jaja, meso, pogotovo mljeveno meso, riba, jel? I mlijeko i mliječni proizvodi. Ukoliko se namirnice ne skladište pravilno, može doći do mikrobiološkog kvarenja, stoga je potrebno pridržavati se uputstva proizvođača o temperaturi skladištenja. Posebnu pozornost treba obratiti na namirnice na sniženju kojima ističe rok trajanja. Nakon pripremanja hranu se preporučuje, ako je moguće, odmah i konzumirati. Dakle, ne spremati u hladnjake, pogotovo ne odmah jako vruću hranu, nego malo ostaviti hranu. Knjige, odnosno literatura, navode maksimalno 30 minuta na sobnoj temperaturi i tada u hladnjak. Ali što danas po ovim vrućinama znači sobna temperatura? Jel, znamo svi da je to nekih 22 do 25 stupnjeva, teško da će jedan klima uređaj ohladiti na 25 stupnjeva, dakle izuzetno biti oprezni. Naravno, tijekom ljeta preporuka je obroke bazirati na laganoj hrani, voću i povrću. Najveća pak opasnost prijeti od sladoleda, pogotovo onih iz domaće radinosti koji se proizvode od jaja koja mogu biti izvor salmonele ako nisu dovoljno termički obrađena. Pripaziti treba i na majoneze, kremaste kolače i slične namirnice koje sadrže jaja i mlijeko. Simptomi trovanja hranom i salmonele uključuju proljev, povraćanje bolove u želucu, osjećaj slabosti, a rjeđe i temperaturu. Preporuka je, ako su teži simptomi, da se uvijek javi svom liječniku koji će uputiti dalje po potrebi, ali svakako kod svih tih smetnji uvijek je preporuka. Znači, lagana hrana, išlo bi suho, tekućine što više, jer je ovi simptomi su uzrok dehidracije i ne jest ništa što je uzrokovalo ovakve smetnje. Svakako treba naglasiti kako je prije pripremanja hrane namirnice potrebno dobro oprati, ali kako se mora dobro oprati ruke nakon kupanja na javnim kupalištima, a prije jela. Spomenimo je kako ove godine nije bilo masovnijih slučajeva trovanja hranom ili salmonele, no i kako dodatni oprez nikada nije na odmet.